Iz poljoprivrede, Ana i Tunja Stjepanović iz županje plasteničkom proizvodnjom povrća bave se 15 godina. Uz sve teškoće ono što proizvedu mahom i prodaju. Povrće proizvode u sedam plastenika, ali i vani na otvorenom, u dva najveća posadili su rajčicu, a u ostalima papriku. Dosadašnjih godina nezadovoljni su bili prodajom jer su ih gušili trgovački lanci, sada kažu više nemaju kome prodati jer su mnogi u potrazi za boljim životom odselili iz Hrvatske. Rodila je ove godine Rajčica, no ipak od Ane Stjepanoviće nema je dovoljno i neće imat za kuhanje. Uglavnom je svoju Rajčicu od osada prodala na malo za jesti. U Plastenicima se jedna crveni, a druga pak još zrije. Županjska povrtlarka pojašnjava da je to sve zbog vremena. Izmjenjuje se kiše i sunce, a Rajčici ipak treba više sunčanih dana, dodaje. Za jela se puno kupuje mnogi ljudi nisu sadili, onda mnogi nose za, na more za jest, tak da mi ne stigne sve sazret za kuhanje. Za kuhanje mračica mora biti definitivno zrela. A te količine nemam kao što sam neka znala imati. Cijena je uglavnom kod svih ista rajčica, na malo prodaje se po cijeni od 5 kuna za kilogram, na veliko po 3 kune. Stjepanovići kažu da imaju uglavnom istu sortu rajčice, imaju nešto starih provjerenih sorata. Nastoje zadovoljiti sve ukuse. Kupci često govore da žele kupiti onu rajčicu koju kada uzmu u ruke ima svoj specifičan miris. Ja imam jedan dio takvi, to je jedna stara sorta koju sad trenutno ima zadnje dvije godine, oni su za kuhanje i za jelo baš je neka domaća, nekadašnja, starovinska vrsta. Međutim, brzo prođe, pa Ana kaže da je nema puno, jer ako se ne proda, propadne. Osim rajčice, Stjepanovići prodaju papriku. Nju su posadili u pet plastenika. Imaju nešto i krastavaca. Neki dolaze i kupuju papriku za zimnicu, a neki pak za jesti. Prodaja za sada ide dosta dobro. Cijena je tako rekuć nikakva na osnovu kvaliteta friške robe no što je tu je, dodaje Ana, svjesna da je kupovna moć odavno pala. Kupuje se samo ono što se mora i mahom na malo. Prošle su vremena kada se, tako bar tvrdi županjska povrtlarka, kupovalo na veliko i spremalo za zimu. I nije sve uništio uvoz i nisu razlog tome niže cijene u trgovačkim lancima. Ana vidi problem u velikom iseljavanju i odlasku brojnih obitelji u potrazi za poslom. Pita se što će i s njima biti jer kome će prodati proizvedeno. Obitelji su otišli, nije samo po jedna osoba. Tu je kuća praznik koji je tako da, da je upitno i, i rasade te zaprodavati prodavat iduću godinu. Kome to sve? Sve će se morati upoloviti, malo te ne upoloviti. Ne ide. Zanimljivo je, ovo je treća priča koju smo snimili o Ani i Tunji, da unatoč nizu problema koji su ih pratili kroz život, niti jednog trenutka nisu posustali, već optimistično išli naprijed. I onda kada je roda bilo manje jer im godina nije išla na ruku, odgovarali su da su zadovoljni. Kada je recesija učinila svoje i tada su bili optimistični županjski povrtlari govoreći proći će. Ovo je prvi puta da su ustvrdili da nisu zadovoljni i da nisu cijenu i tržište naveli kao najveći problem, već tužnu činjenicu da su mnoge obitelji napustile gradu potrazi za boljim i sigurnim životom i da im je zbog toga pala prodaja.